Riječ je o nastavku programa Infocentar za mlade istarske županije, koji se provodi u višegodišnjoj suradnji s infocentrima i udrugama iz rijeke Gospića i Karlovca. Od 2014. godine zajednički uređuju informativni portal za mlade s područja tzv. regije Zapad, odnosno Istarske, Primorsko-Goranske, Karlovačke te ličko županije. Ministarstvo socijalne politike i mladih u Republici Hrvatskoj potiče osnivanje infocentara jer su oni prepoznati kao znači, središnje mjesto za informiranje mladih i za sve sa područja koje su važne za mlade. tako da svake godine oni raspisuju natječaj, tako smo se mi lani znači, prijavili za financiranje kako bimo mogli što kvalitetnije obaviti naš posao i uz, dobili smo, znači, ostvarili smo financiranje od 75 tisuća kuna. Projekt Infocentar za mlade Labin započeo je u rujnu i sastojao se od nekoliko aktivnosti, od kojih je prva bila analiza potreba mladih za informiranjem u kojoj je sudjelovalo stotinjak mladih osoba. Na temelju toga onda smo mi pokušali razraditi da informacije koje mi pružamo putem naših kanala, to su znači virtualni ili osobnim doloskom u našu udrugu budu e, prilagođene mladima i e, dostupne mladima. Tako da znači prosječno dnevno od tri do četiri informacije od interesa za mlade, znači objavljamo na našoj Facebook stranici koju prati preko 3000 ljudi i često nam znači doseg tih vijesti bude i preko 5000. Od ostalih aktivnosti ističe se radio emisija Infocentar realizirana u suradnji sa Radio Labinom koja je ugostila preko 30 ljudi iz sektora civilnog društva. Održana je radionica profesionalnog savjetovanja pri odabiru studija, obilježen je mjesec borbe protiv ovisnosti, a kroz projekt mobilnosti mladih 17 volontera iz različitih zemalja provelo je službu u Labinu. Nisam ništa znala o Hrvatskoj kad sam prvi put došla. Prilično je drugačije nego u Finskoj, pritom mislim na balkanski duh. Naučila sam mnogo o vašoj kulturi, ali i o vlastitoj, uspoređujući razlike. Priroda je prekrasna. Premda projekt službeno završava 31. kolovoza, Infocentar za mlade Istarske županije nastavlja kontinuirano djelovati kroz virtualne kanale.